18. kolo treće nogometne lige Zapad bilo je naklonjeno istarskim predstavnicima. Otvorit ćemo pregled preokretom labinskog rudara na Zelenicama, u kojem je Načinović u zadnjoj sekundi utakmice glavo poentirao za Slavlje Kovara. Medulin je ugostio Pazinku, koja se nakon zaostatka od 1-0 probudila ulaskom Prenca, pa su Žulić, Rabar i Rojnić donijeli pobjedu gostima. Uljanik je na domaćem terenu pobjedio Kraljevicu s minimalnih 1-0, a istim rezultatom završio i dvoboj Crikvenice i Naprijed. Nehaj je kod kuće svladao Pomorac sa 3-0, dok su Cres i Pomorac odigrali 0-2. Na tablici Krk i dalje drži prvo mjesto sa 34 boda, a sa 29 bodova na kontu prate ga Uljanik i Vinodol na drugom, odnosno trećem mjestu. Naprijed sa 26 i Nehaj sa 25 bodova drže četvrtu i petu poziciju. Gusto je u sredini tablice, gdje šesti Rudar i desetu Pazinku dijeli samo 4 boda, a između su se redom smjestili Pomorac, Kraljevica i Buje. Crikvenica i Cres su na 11. i 12. poziciji, a posljednji na tablici je Medulin sa 10 bodova. Na listi strijelaca prvu poziciju i dalje drži Tomac iz Nehaja sa 11 golova. U stopu ga prate Mendrila i Raković sa jednim golom manje, a Marko Jelić drži treću poziciju sa 9 golova. U idućem će kolu istarski predstavnici većinom igrati na poluotoku, jedino će Buje otputovati na otok. Tako će na Verudi snage sučeliti Uljanik i Pazinka, Fenjeraš Medulin ugostit će Kovare, a Buježi idu put Krka. Kraljevica će pokušati uzeti nova 3 boda gostima iz Crikvenice, a Vinodol će tražiti pobjedu za ostanak u lovu na prvo mjesto tablice. Zaključno, NK Pomorac ugostit će Napred iz Hreljena. U subotu se u Medulinu odigrala utakmica u kojoj smo mogli vidjeti sjajnu nogometnu predstavu između NK Medulina i Pazinke. Nakon što je Medulin u prvom ovosezonskom susretu pobjedio Pazinjane na njihovom terenu rezultatom 1:2, očekivalo se da će se gosti doći boriti i pokušati osvetiti za poraz. Obje momčadi su krenule u utakmicu oprezno, te smo uglavnom mogli vidjeti borbu za prevlast na sredini terena. A na prvu pravu priliku čekali smo do 38. minute, kada žuto-crna desetka volejem sa 25 metara umalo matira Mendikovića na golu Pazinke. U nastavku akcije Medulinci tresu mrežu iz kornera, kada se Eto najbolje snalazi i posprema loptu u mrežu nakon flipera Pazinjana. Nakon nešto siromašnijeg prvog poluvremena, u drugom su nam igrači obje momčadi pružile odličnu utakmicu. Pa tako, prvu šansu bilježimo već u 49. minuti, kada nakon kontre Medulinaca Aga lijepo plasira loptu, no brani to jedinica Pazinjana. Nekoliko minuta kasnije, snažnim dalekometnim udarcem pokušava Hasanbegović, ali još jednom siguran je Mendiković. Tončinić je praktički bio besposlen do 59. minute, kada se Pazinjani napokon bude. Prvo prijete preko brzog Prenca, ali ništa od zgoditka. Samo 4 minute kasnije opet prijeti Pazinka. Nakon nekoliko slabijih reakcija domaće obrane, Žulić dolazi do izjednačavajućeg pogotka. Nanjušili su krv Pazinjani i krenuli po još jedan gol. Opet Prenc radi probleme Medulinovoj obrani i stvara 100% šansu, na kratko čiste loptu domaćini, no Dizdarević pokazuje na kazneni udarac za goste. Nakon dužih prosvjeda domaćih igrača, Rojnić namješta loptu na bijelu točku, te potom Tončinića šalje u jednu, a loptu u drugu stranu za 1:2. Plavi u 73. minuti dolaze do povećanja vodstva. Lijepu kombinaciju iz kornera glavom iz blizine posprema Rabar. Još jednom glavni sudac Dizarević pokazuje na bijelu točku, kada u 82. minuti Mardešić pada između dva igrača Pazinke. Lekaj uzima zalet i zabija po sredini Mendikovićeva gola, za pokazalo se konačnih 2:3. Medulinci su ovim porazom ostali prikovani za dno, a ove subote im u goste dolaze sve bolji Rudari. Pazinka će pokušati prirediti iznenađenje na gostovanju u Puli protiv sjajnog Uljanika, koji ovog proljeća ima sve pobjede.
U 18. kolu treće NL Zapad Rudar je na svojim zelenicama dočekao ekipu iz Novog Vinodolskog. Rudari koji ove polusezone igraju toplo-hladno tražili su pobjedu na domaćem terenu protiv druge ekipe na ljestvici nakon prošlotjednog poraza od lidera prvenstva. Vinodol je s druge strane na krilima pobjede iz prošlog kola u Labin došao po nova tri boda. Utakmicu su bolje otvorili gosti. Već u 7. minuti utakmice Macaroli je stvorio dobru šansu za šut iz daljine, ali lopta je ipak prošla uz vratnicu. 10 minuta kasnije sa 30 metara okušao se i Filipović, no nije to ozbiljno ugrozilo domaćina. Rudari do svoje prve šanse dolaze iz slobodnog udarca sa ruba 16-terca. Dadić snažno tuče, ali Baričević brani. Rudar nastavlja napadati, pa tako Jurečić dolazi u izglednu šansu, ali opet Baričević izlazi kao pobjednik. Do kraja poluvremena upisali smo još ovu priliku gostiju. U 8. minuti drugog poluvremena Tomić ubacuje iz kornera, a obrana Rudara kao da je zaboravila na Antonija Dedića koji potpuno neometan pogađa glavom za vodstvo Vinodola. Vinodol je nastavio stvarati šanse pa su u 58. minuti bili blizu novog pogotka, ali Blažina je na mjestu. No u 77. minuti džoker s klupe, Laris Karić, odlično je utrčao na Juričićev ubac i tako pogotkom svojoj ekipi dao nadu za preokret. I kada su svi već mislili da će utakmica završiti podjelom bodova, u 5. minuti sudačke nadoknade Načinović se najbolje snalazi u kaznenom prostoru gostiju i glavom sjajno poentira za veliko slavlje domaćina. Rudari su se ovom pobjedom popeli za jedno mjesto na tablici te se sada nalaze na 6. poziciji, dok je Vinodol svoje mjesto na ljestvici prepustio Uljaniku. U idućem kolu Kovare će ići po nova tri boda protiv fenjaraša prvenstva Medulina, a Vinodol dočekuje Nehaj koji će u goste otići uz pozitivan niz do 4 uzastopne pobjede u proljetnom dijelu prvenstva. Pred stotinjak gledatelja na Verudi u Puli, Uljanikovci su dočekali goste iz Kraljevice. Obje ekipe su bez poraza ušle u proljetni dio prvenstva te su zajedno osvojile 14 od mogućih 18 bodova. Bio je ovo susret dviju mladih i rastrčenih ekipa punih samopouzdanja, koje su odmah na startu utakmice krenula po 3 boda. Prvi prijete domaćini i skoro dolaze do pogotka već u drugoj minuti utakmice. Jokić puca s ruba 16-terca, Srok slabo reagira i odbija loptu do Rakovića koji zabija, no pomoćni sudac opravdano pokazuje na zaleđe. Nakon početnog ispipavanja terena bude se i gosti. U 20. minuti Čabrijan koristi pogrešku Uljanikove obrane i odlično upošljava Paljokaja koji puca iz prve, ali nedovoljno opasno za Abdulaziza. Samo 2 minute kasnije opet prijete gosti. Odlični Čabrijan dalekometnim projektilom pokušava uhvatiti golmana na spavanju, no Abdulaziz je spreman i na ovaj pokušaj. Presing Uljanika mogao je uroditi plodom u 28. minuti. Požrtvovni Ramadani oduzima loptu u gostujućem 16-tercu te dodaje za natrčalu Uljanikovu devetku, međutim Srok lijepom paradom brani udarac. Igrala se 42. minuta kad su se domaćini našli u najboljoj šansi utakmice. Raković vuče kontru te šalje Ramadanija oči u oči sa Srokom koji još jednom čuva mrežu sjajnom intervencijom. Drugo poluvrijeme opet bolje otvaraju gosti. Mendrila probija po Uljanikovom boku, ubacuje u kazneni prostor gdje loptu glavom prosljeduje do Čabrijana koji ne uspijeva dobro zahvatiti loptu sa 6 metara. Nakon opreznijih pola sata igre, u 80. dolazimo do ključnog trenutka utakmice. Batelić pokazuje kvalitetu sjajnom loptom za Jokića, a on još bolje pronalazi Rakovića koji uz malo sreće poentira za pokazalo se konačnih 1-0. Zadnju šansu na utakmici su imali gosti u sudačkoj nadoknadi, na skok je došao i Srok, ali udarac glavom Mendrile ide visoko iznad gola. Odmah nakon Čalić je odsvirao i posljednji zvižduk za konačnih 1:0. Tako je momčad Saše Kolića došla do još jedne pobjede, četvrte u nizu, s kojom su se ozbiljno uključili u borbu za prvaka. U sljedećem kolu dočekuju Pazinku, dok će Kraljevica gorak okus poraza pokušati isprati na svom terenu protiv susjeda iz Crikvenice. Svi istarski predstavnici u 4. nogometnoj ligi skupine Rijeka u 18. kolu na svoj konto dodali su nove bodove.
Mladost je u Fažani bila bolja od Borca sa 2-0. Rovinj je također kod kuće pobjedio Omišalj te sada lakše diše i spreman je na lov za lidera prvenstva. Veli Vrh i Banjole remizirali su na Tivoliju sa ukupno 4 postignuta pogotka. Lider prvenstva Halubjan pobjedio je pretposljednji zamet rezultatom 4-1, a isti je bio i rezultat dvoboja između Lokomotive i Drage. Gospić i Otočac odigrali su utakmicu bez golova, a Novalja je svladala Klanu i tako se priključila skupini od 3 kluba sa po 20 bodova na tablici. Vrh prvenstvene tablice drži Halubjan sa 42 boda, a samo jedan bod manje ima drugoplasirani Rovinj. Slična je situacija i na trećoj i četvrtoj poziciji, gdje Omišalj bježi Velom Vrhu samo jedan bod. Lokomotiva je na 5. mjestu, Otočac 6., a Mladost iz Fažane drži 7. poziciju. 8. je Borac iz Bakra, a zatim slijedi skupina od 3 kluba sa po 20 bodova. To su Novalja, Banjole i Klana. Draga je na 12. poziciji sa 19 bodova, 18. ima pretposljednji zamet, a Gospić je zadnji sa 11 bodova. Nakon novog kola i lista najboljih strijelaca malo se izmijenila. Na prvom mjestu je Pičuljan iz Lokomotive sa 17 golova, drugi je Velovršanin Antanasković sa 14 golova, a treću poziciju drži Klapan iz Halubjana sa 10 golova. Iduće kolo donosi nove važne susrete za istarske predstavnike. Tako će Mladost iz Fažane otputovati na otok Pag kod tamošnje Novalje, Veli Vrh će tražiti nove bodove na gostovanju kod Drage, Banjole će ugostiti Fenjeraša iz Gospića, a Rovinj ide po nova 3 boda u Otočac. Halubjan ne smije kiksati na gostovanju kod četvrtoplasiranog Omišlja, a snage će još odmjeriti Zamet i Borac, te Klana i Lokomotiva. Rovinježi su pred 200 gledatelja na svojoj Valbruni ugostili Otočane iz Omišlja u derbiju kola. Obje ekipe imaju šampionske ambicije, no Valbruna je ove sezone neosvojiva tvrđava na kojoj su domaćini bez poraza i sa samo 2 primljena gola u 8 utakmica. U prvih 20 minuta igre nismo mogli vidjeti niti jednu ozbiljniju šansu, a onda domaćini u 22. minuti zabijaju iz kornera, a strijelac je Maružin. Imali su gosti prilika za povratak u utakmicu, no Brdar sa 7 metara pogađa suigrača i ne koristi izglednu priliku. Na samom kraju poluvremena dogodio se trenutak koji je usmjerio utakmicu. Dobro poznati bivši igrač sa HNL Travnjaka, Ahmad Šarbini, nakon dosuđenog faula gubi živce i unosi se glavnom sucu Maružiću u lice, za što dobiva žuti, a nakon nastavka prigovora i crveni karton. Nisu se predali gosti, te drugo poluvrijeme otvaraju dobrim pokušajem bivšeg hrvatskog reprezentativca Anasa Šarbinija, ali lijepo paradom brani Starčić. Bilo je to praktički sve od nogometa, jer smo u nastavku utakmice mogli vidjeti uglavnom samo crvene kartone. Prvo u 70. minuti zbog namjernog prekršaja Jukić dobiva svoj drugi žuti i drugi crveni karton za Omišalj. Pet minuta kasnije, u izglednoj prilici za postizanje pogotka, Gundić ruši igrača Rovinja i opravdano dobiva crveni karton, treći za svoju momčad. Četiri minute kasnije, četvrti crveni karton. Opet slična situacija, jedino ovaj put Vukelić ruši Perkovića i tako gosti ostaju na samo 7 igrača. Izdržali su tako Otočani do samog kraja utakmice, kada u Sučevoj nadoknadi Kazalan nakon odbijanca posprema loptu u mrežu za konačnih 2-0. Rovinj je ovom pobjedom nastavio svoj niz neporaženosti na domaćem terenu, a lov na lidera prvenstva Halubjan će nastaviti ovog vikenda u Otočcu. Omišalj u sljedećem kolu čeka još jedna teška utakmica, gdje će oslabljeni kartonima na domaćem terenu ugostiti Halubjan. Osamnaesto kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja ponudilo nam je odlične partije u kojima smo vidjeli čak 30 golova. 3 pobjede odnijeli su domaćini, 2 gosti, a samo jedna utakmica završila je remijem. Pregled kola otvaramo dvobojem između NK Iskra i Vrsara,
u kojem je pobjedu od visokih 7-0 odnio domaćin, a golove zabilo čak 6 različitih igrača. Ipak, najviše pogodaka palo je u Ližnjanu, gdje istoimeni klub dočekao ekipu iz Rapca. Gosti se nisu dobro proveli na Šaraji, završilo je 10-1 u korist domaćina. Na Sohači odigrao se vječni derbi između Smoljanci Sloboda i NK Žminj. Momče Damira Buršića je s 4 gola u suparničkoj mreži nastavila pozitivan niz te tako upisala 5. uzastopnu pobjedu. U Umagu se odigrala utakmica dostojna četvrtoligaškog nogometa. Domaćin je dočekao lidera prvenstva Funtanu, a uz pregršt odličnih akcija i prilika svaka ekipa kući je odnijela po bod. Istra iz Pule na Fortinu dočekala goste iz Muntića, a oni su na krilima Boškina uspjeli upisati pobjedu od 1-2 i tako došli do svoje druge prvenstvene pobjede ove sezone. Za kraj, Fenjeraš iz Višnjana dočekao je momčad Saše Lukmana, gosti su opravdali status favorita i kući odnijeli nova 3 boda. Na prvenstvenoj tablici prve županijske lige Funtana i dalje drži prvo mjesto. 2 boda manje ima Žminj, koji je porazom od Smoljanci Sloboda ugrozio svoju poziciju, te ga sada u stopu prati ekipa iz Savičente sa samo 1 bodom manje. Ližnjan se popeo za 1 mjesto na ljestvici, a Umag pao za 2. Obe ekipe sada imaju po 34 boda, a 3 boda manje ima Vrsar na 6. mjestu. Sredina tablice od prošlog kola nije se promijenila. Iskra je na 7. mjestu, Potpića na 8. Istra iz Pule na 9. te Mladost iz Rovinskog sela na 10. mjestu. Muntić je pobjedom skočio na 11. poziciju, a Rabac i Višnjan drže posljednja 2 mjesta sa 8, odnosno 7 bodova. Na listi strijelaca nema promjena. Prvu poziciju drži Brombara sa 16 golova, a slijedi ga Žulić iz Žminja sa 15. 2 gola manje zabio je Jašarević iz Umaga, a na 4. je mjestu Pavić iz Ližnjana sa 11 golova. U idućem 19. kolu, koje je na rasporedu 15. travnja, Mladost iz Rovinskog sela dočekat će Istru iz Pule i na domaćem terenu pokušati osvojiti sva 3 boda za izjednačenje na tablici. Petoplasirani Umag ide u goste kod NK Muntić, a lider prvenstva Funtana u gosti će klub iz Savičente. Savičentinima će to biti prilika da nastave pozitivan niz i bodovno se izjednače na liderskoj poziciji. Žminj će dočekati razigrani Ližnjan, a Iskra iz Vineža će u goste u Rabac. Posljednji par 19. kola su Vrsar i Potpićan. U nedjelju ujutro na Pineti mogli smo pogledati dvoboj starih znanaca NK Višnjana i Mladosti iz Rovinskog sela. Prvi ovosezonski susret u Rovinskom selu je završio bez golova, a prošli put kad su ovi rivali igrali na Pineti, bolji su se pokazali mladostaši. U tom tonu su ušli u ovu utakmicu i poveli već u 12. minuti preko Ademaja. No nažalost prvih 20 minuta nije snimljeno, tako da ne možemo prikazati gol. Lukmanova momčad ove sezone prikazuje odlične partije, a to možemo vidjeti iz lijepe kombinacije u 36. minuti, no Subotiću je falilo malo koncentracije u završnici. Mogao je Ademaj u 41. doći do svog drugog zgoditka, ali njegov udarac pogađa vratnicu Višnjanaca, tako da su gosti na predah otišli sa minimalnom prednošću. Drugo poluvrijeme nam donosi nastavak presinga i dominacije gostiju. Opet je u šansi Ademaj, Varkom izbacuje Labinjana i onda kada je izgledalo kao siguran zgoditak, loptu šalje u vanjski dio mreže. No u 68. minuti Šturman se najbolje snalazi na prizemni ubačaj Cvjetića i zakucava loptu u mrežu za povećanje vodstva. Pred kraj utakmice je zaiskrilo na terenu, pa je Pejkunović na ranije tuširanje poslao Višnjanovu osmicu Luku Kotrca zbog udaranja protivničkog igrača i mladostaša Prgića zbog psovanja suparnika, a nedugo nakon toga je odsvirao i kraj utakmice. Ovim porazom Višnjan je pao na zadnje mjesto nakon što se Muntić pobjedom odlijepio sa dna, dok je Mladost zadržala komotnu 10. poziciju te će nakon uskršnje pauze imati priliku napasti 9. poziciju u direktnom srazu sa Istrom. Višnjanci će imati 2 tjedna da poslože glave i odmore, a onda moraju krenuti u lov na bodove ako žele osigurati ostanak u ligi. Istra iz Pule ove godine još nije osvojila niti boda na svom Fortinu, a nadali su se da bi to mogli napraviti ove subote protiv Muntića, koji se na proljeće probudio i počeo osvajati bodove. Kada se susretnu ove dvije momčadi, možemo očekivati pregrst golova i akcija, jer smo u njihova 4 prethodna susreta mogli vidjeti preko 5 golova po utakmici.
Kako je krenulo, izgledalo je da bi tako moglo biti opet. Već u trećoj minuti prijeti domaćini odličnim volejem, no spreman je na to Crljenica. U 16. minuti pokušava Pavić i slobodnog udarca sa 35 metara, ali nema posla za Čaju. Nakon sadržajnijeg otvaranja utakmice, tempo igre je pao, a onda Muntić u 37. minuti šokira domaćine golom Marka Boškina za 0:1. Žuto-zeleni su na prvom poluvremenu posložili glave, pa tako na samom početku dolaze do izjednačenja golom Šabića u malu mrežicu. Nije slavlje dugo trajalo, pa tako gosti opet dolaze u vodstvo u 66. minuti. Boškin zabija bombu pod prečku nemoćnog Čaje za konačnih 1:2. Do kraja utakmice još smo samo mogli vidjeti crveni karton Ilića u 77. minuti kojeg dobiva zbog prigovora sucu Milleru. Nakon toga su gosti uz brojčanu nadmoć mirno priveli utakmicu kraju, te tako došli na 10 bodova i bijega sa dna ljestvice dok je Istra zadržala svoju 9. poziciju. Stotinja gledatelja na Vinežu moglo je uživati u definitivno najvećem iznenađenju ovog kola. Iskra, koja je imala jedan od najneefikasnijih napada, je dočekala ponajbolju defanzivnu momčad lige Vrsar i uspjela im zabiti 7 komada. Prvu šansu na utakmici imali su gosti u 10. minuti, kada Pavišić tuče iz slobodnog udarca, na lopta se odbija od živog zida i bilo je to praktički sve od Vrsara, jer do kraja utakmice nismo vidjeli ništa od bijeloplavih. 3 minute kasnije Lazarić slalomom ulazi u protivničkih 16, ali šalje loptu pored gola. Nakon nesadržajnog prvog poluvremena na terene je istrčala neka potpuno nova i inspirirana momčad Iskre. Igrala se 54. minuta, Lazarić se dobro snalazi u teškoj situaciji, a Alić fantastičnim volejem zakucava loptu za vodstvo domaćina. Na 2:0 povisuje Mehić topovskim udarcem s ruba 16-terca koji para mrežu Stipanova. U 69. minuti gužvu najbolje koristi Miletić i zabija za 3:0. Tek što su krenuli sa centra, gosti opet moraju vaditi loptu iz mreže. Alić krade loptu i upošljava Lazarića koji vara golmana i poentira drugi put na utakmici. Domaćini ne posustaju sa presingom, a lijepim udarcem u strijelce se upisuje i Čudić. Za prvi set Mehićev slobodnjak uz ponešto sreće završava u vratima Stipanova. Pred sam kraj Filip Dekleva ruši Begovića, a Šehić bez okljevanja pokazuje na bijelu točku. Izvođenje najstrože kazne na sebe preuzima Zakomac i sigurno poentira za 7:0, nakon čega glavni sudac označava kraj. Iskra je visokom pobjedom od 7:0 vjerovatno stala na kraj šampionskim ambicijama Vrsara. Nakon uskršnje pauze Vrsar će dočekati pod Pećance, dok će Iskra na noge Rapcu. U Savičenti su se sastali Smoljanci Sloboda i Žminj u 18. kolu najvišeg ranga istarskog nogometa. Pred stotinja gledatelja na Sohači izašli su momčadi koje su u proljetnom dijelu prvenstva upisale same pobjede, a u zadnjih 10 međusobnih dvoboja uz jedan remi ekipa iz Savičente upisala je 6 pobjeda, a 3 puta je bio bolji Žminj. Obje momčadi utakmicu su otvorile pažljivo, ali već u 16. minuti domaćini su stvorili priliku koju Matija Mišan ne propušta iskoristiti. Samo 2 minute kasnije napadaju gosti, ali Pamiću je falilo malo koncentracije te lopta odlazi pored gola. Do kraja poluvremena nije bilo šansi niti sa jedne strane. Ne znamo što je Damir Buršić rekao svojim igračima u slačionici, ali na teren je izašla momčad koja je zadominirala terenom i u 15-minutnom blitzkrigu zabila 3 pogotka. Prvi je zabio Teo Krajcer u 52. minuti, no nažalost ne vidi se na snimci.
Zatim je u 58. Mauro Mišan izvrsno poentirao iz slobodnog udarca s ruba kaznenog prostora. A samo 3 minute kasnije Erik Macan Stanić je najviši u skoku za vodstvo domaćina 4-0. Igrala se 83. minuta kada Turčinović dobiva poklon loptu od domaće obrane, stvara priliku za šut i poentira za konačnih 4-1. Minutu kasnije Banović izvrsno čita obranu Žminja, krade loptu, ali ipak je falilo malo preciznosti. Smoljanci su ovom pobjedom nastavili pozitivan niz koji ih je odveo na treću poziciju na ljestvici i na samo jedan bod manje od poraženog Žminja. U sljedećem kolu Savičentini idu na teško gostovanje kod lidera prvenstva NK Funtana, dok će Žminci ugostiti četvrto plasirani Ližnjan, pa će biti zanimljivo vidjeti rasplet situacije na vrhu prvenstvene tablice. 18. kolo prve županijske nogometne lige spojilo je najbolju domaćinsku momčad NK Ližnjan, koja ove sezone na Suhači ima 7 pobjeda i 1 poraz, te Rabac koji na gostovanja ide samo radi putovanja, s obzirom da u gostima još nisu osvojili niti jedan bod. Kada se na to još doda da je Ližnjan neporažen protiv Rabca u posljednjih 5 susreta, te uz to ima gol razliku od 18:1, bilo je jasno u kojem smjeru bi ovaj susret trebao otići. Od samog starta utakmice Ližnjanci su zagospodarili terenom i natjerali Valčićeve trupe da se brane sa svih 11 igrača u svojoj polovici. Nagrada za takvu igru stiže već u 15. minuti. Urošević maestralno prebacuje zadnju liniju gostiju, a Adžić s lakoćom poentira s 11 metara za 1-0. Samo 3 minute kasnije, već je 2-0. Obrana Rabca bezuspješno pokušava namjestiti ofsajd zamku, a Adžić iz blizine zabija svoj i Ližnjanov drugi pogodak. Nakon drugog primljenog pogotka igrači Rabca kao da su odustali od utakmice, a Ližnjanci su počeli zabijati kao na traci. U 20. Pavić ruba 16-terca zabija svoj 11. prvenstveni gol nakon loše reakcije Katičića. 2 minute kasnije Jelenić pored nezainteresirane obrane gostiju zabija za 4-0. U 33. minuti Adžić probija bok Rapčana i servira loptu Gerovcu za 5-0. Utješna nagrada za goste stiže 2 minute kasnije kada Vidas zabija počasni, ali ujedno i najljepši zagoditak ove utakmice. No taj gol nije ni najmanje pokolebao domaćine, pa već u sljedećem napadu Urošević zabija za tenetskih 6:1, s kojima smo otišli na poluvrijeme. Najbolji napad prve županijske nogometne lige ne staje niti u drugom poluvremenu, pa tako Kontušić koji je ušao na poluvremenu zabija svoj prvi pogodak nakon 9 minuta provedenih u igri. Sljedeći se u strijelce upisuje Licardo s sjajnim slobodnjakom sa 17 metara koji će također konkurirati za gol tjedna. Stali su domaćini malo na loptu, pa smo na novi gol čekali 20 minuta kada Kontušić uz malo sreće trese mrežu po drugi put. Točku na i stavlja Jelenić kada u 83. minuti zakucava loptu za visokih i konačnih 10-1. Ližnjanci su se ovom pobjedom primakli vodećim pozicijama na tablici, a u sljedećem kolu idu na teško gostovanje u Žminj puni samopouzdanja. Rabcu s druge strane slijedi borba za opstanak, jer ga je ovim porazom preskočio i donedavni Fenjeraš Muntić, te se nalazi na pretposljednjem mjestu sa samo bodom prednosti ispred Višnjana. Ništa manje zanimljiva druga županijska liga i ovog je vikenda ponudila pregršt odličnih dvoboja. Tako je Arne Peruški došao do svoje 15. pobjede ove sezone nadigravši Petroviju sa 0-2 i tako zadržao lidersku poziciju. U Marčani nije bilo pobjednika te su istoimeni klub i gosti iz Štinjana podijelili bodove. Vodnjan je na domaćem terenu dočekao Kanfanar i upisao pobjedu uz 5 golova u suparničkoj mreži. 5 lopti iz svoje mreže vadili su i igrači Vižinade koji su upisali još jedan poraz, ovaj put protiv drugoplasirane Dajle. Puris je na gostovanju protiv Buzeta uzeo sva 3 boda sa isto toliko zabijenih golova. U Taru kod Istre nije se dobro provela momčad NK Brtonigla Nova Vas.
Domaćini su pobijedili s 4-0, a zabijali su Petršić, Udovičić i dva put Maksuti. Zaključno, Kaštelir Labinci ugostili su ekipu iz Plomina, a susret je završio podjelom bodova. Pobjedama Arne Peruški i Dajle, te remijem između Marčane i Štinjana, na vrhu tablice druge županijske lige od prošlog kola nema promjena. Redoslijed je također isti i u sredini tablice, pa je tako Istra i Stara na petom mjestu, Vodnjan na šestom, a slijede Kanfanar, Petrovija i Puris na sedmom, osmom i devetom mjestu. Od 10. do pretposljednjeg mjesta klubove dijeli samo 5 bodova razlike, a to su redom Brtonigla Nova Vas, Kaštelir Labinci, Plomin i Vižinada. Posljednu poziciju drži Bozet sa 8 bodova. Značajnijih promjena nema niti na listi strijelaca. Šnur iz Marčane i dalje drži prvo mjesto sa 33 gola, a slijedi ga Matošević iz Dajle sa 11 goditaka manje. Na trećem je mjestu Vazgeć iz Štinjana sa 16 golova, a na četvrtoj poziciji sa 14 golova Krčeliću iz Dajle i Šistovu iz Štinjana pridružio se i Maksuti iz Istre i Stara. U 19. kolu druge županijske lige Kaštelir Labinci ugostit će Petroviju, a Plomin će na domaćem terenu tražiti svoju treću pobjedu u prvenstvu protiv Istre i Stara. NK Puris će pokušati nastaviti pozitivan niz protiv posljednje Vižinade, dok će Dajla ugostiti Vodnjan. Obe ekipe su u pozitivnom nizu od 7, odnosno 9 utakmica bez poraza. Kanfanar će dočekati četvrto plasiranu Marčanu, a posljednji par biti će treće plasirani Štinjan i lider prvenstva Arne Peruški. Nakon nešto duže stanke, na nogometne travnjake vratili su se i momčadi iz treće županijske lige skupine Sjever. Odigrale su se 4 utakmice, a palo je 29 golova. Najzaslužniji za tako velik broj pogodaka u ovom kolu definitivno je lider prvenstva Momjan, koji je sa svog terena ispratio penjaraša NK Moela s 14 pogodaka u mreži. Grožnjan Opratalj i NK Galeb, koji drže sredinu tablice sa jednakim brojem bodova, odigrali su šahovsku partiju koja je završila remijem sa ukupno 6 golova. NK Livade ugostio je Dinamo, a gosti su kući otišli s nova 3 boda uz isto toliko zabijenih golova. NK Babići su na svom terenu pobijedili NK Marušići, završilo je 4-1 za domaćina. Na tablici treće županijske lige skupine Sjever, 8. odigrano kolo nije napravilo značajnije promjene. Momjan i dalje drži vrh tablice sa 22 boda uz postignutih 42, a primljenih 6 pogodaka. Samo 3 boda manje ima drugo plasirani Dinamo, a Babići drže treću poziciju s 15 bodova. Zatim slijedi ostalih 5 ekipa ove lige, a četvrtu i posljednju plasiranu poziciju dijeli samo 2 boda. Četvrto mjesto drži NK Galeb sa 8 bodova, a isto toliko ima i Grožnjan Opretalj. Marušići su 6. sa 7 bodova, a NK Livade i NK Moela drže pretposljednju i posljednju poziciju sa 6 bodova. Lista strijelaca se nakon ovog kola ipak malo promijenila. Iako vrh i dalje drži Primorac iz Moele sa 11 golova, na drugoj su poziciji Vidaković iz Dinama i za skoku iz Momjana sa 9 golova. Jedan gol manje i treću poziciju drže Pasar iz Momjana i Reljeć iz Dinama. U sljedećem kolu očekuju nas novi zanimljivi dvoboji. Babići će ugostiti lidera prvenstva Momjan, dok će Livade ugosti kod Marušići. Drugo plasirani Dinamo dočekat će Grožnjan Opratalj, a posljednji par je domaći Galeb protiv gostiju Moela. Jedanaesto kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug donijelo nam je 3 visoke pobjede domaćina i 2 pobjede gostiju. Valbandon je upisao treću pobjedu u nizu, a ovog puta bili su bolji od Poleta, zabivši im poker golova. Raša je na domaćem terenu također upisala pobjedu, a savladali su ekipu iz Manja Dvorci sa visokih 6-0. Zanimljivo je bilo i na Drozini, gdje je Valdebeku u goste došao Barban, a na kraju su ipak gosti odnijeli pobjedu. Peroj je rutinski savladao Cement, a NK Galižana je na svom terenu sa 4 gola u mreži pobijedio Šišan. Na vrhu prvenstvene ljestvice je gužva. Lidera prvenstva i petoplasiranu ekipu dijeli samo 5 bodova. Tako je na prvom mjestu Peroj sa 28, a isti broj bodova ima i momčad iz Valdebeka. Raša i Valbandon na trećem, odnosno četvrtom mjestu imaju 24 boda, a petoplasirani Barban na svom kontu ima 23 prvenstvena boda.
Na 6. i 7. mjestu nalaze se Galižana i Polet sa 16 bodova, a zadnje tri ekipe su Cemen sa 9, Manjodvojci sa 6 i Šišan sa samo 2 boda. Vrh liste najboljih strijelaca i dalje drži Vučetić iz Peroja sa 17 golova. Širol iz Valdebeka je na drugom mjestu sa 12, a prati ga Kraljević iz Peroja sa 11 golova. U sljedećem kolu Galižana dočekuje Valbandon, koji u proljetnom dijelu sezone ne zna za poraz. Cement će u goste u Šišan, a derbi kola igrat će se u Peroju između direktnih rivala za naslov prvaka. Još jedan derbi odigrat će se na Mrzlici, gdje će Barban dočekati Rašane. Biće to borba za priključak samo vrhu tablice. Zaključno, Manjadvorci i Polet u međusobnom dvoboju tražit će prve bodove u proljetnom dijelu prvenstva. Cijenjeni gledatelji, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli na izvlačenje parova četvrtfinala Kupa Nogometnog saveza Županije Istarske. Kao što znate, u pretekla dva dana odigrali smo utakmicu osmine finala, pa ću ja sad reći i rezultate tih susreta, a to je redom. U Kanfanaru, Kanfanar 1 po reći 1-8, u Rovinju, Rovinj, Medulin 1-9-2-1-4-3, u Štinjanu, Štinjanu Fontana 1-1 nakon 11 teraca, 4-1 za domaćina. U Banjolama također 11 terci, Banjole Buje 1-1 nakon 11 teraca, 7-6 za ekipu Banjola. Raša 1-9-8, Pazinka Pazin 0-2, Bartonigla Nova Vas, Uljanik Pula 1-2, Arne Peruški, Rudar Labin 0-3 i Peroj Ližnjan 1-5. Znači, nakon tih odigranih utakmica dobili smo 8 momčadi koji su plasirali u četiri finale, a to su Jadran Poreć iz Poreća, Rovinj iz Rovinja, Štinjan iz Štinjana, Banjola iz Banjola, Pazinka Pazin iz Pazina, Uljanik iz Pule, Rudar iz Labina i nogometni klub Ližnja iz Ližnjana. Ovo današnje izvlačenje sastojat će se od dva dijela. Najprije ćemo izvući parove četvrtfinala kupa koja je na rasporedu 25. i 26. travnja ove godine. Da bi malo nakon toga izvlačili odmah i polufinalne parove, to jest oni kime će se križati pobjednici četvrtfinalnih susreta. Ja bih i ovim putem čestitao svim onima koji su prošli u četvrtfinale kupa. Pozdravio bih jedinog predstavnika koji je danas došao ovdje, to je gospodin Miljenko Vojnić iz nogometnog kluba Ližnja, i predlaže, znači, da odmah i krenemo sa izvlačenjem ovih parova četvrtfinala i izvlačimo prvi. 8 ekipa je u ovoj našem šeširu, recimo tako, i izvlačimo. Prva imenovana ekipa je domaćin. Pazinka Pazin. Gost je Jadran Poreč. Uljanik Pula. Uljanik Pula domaćin. Nogometni klub Ližnjan. NK Rovin. NK Banjole. Rudar Labin. Rudar Štinjan zadnji par. Znači, u četvrtfinalu kupa utakmice će se vrlo vjerojatno sve odigrati 25. utorak, eventualno samo jedna 26. Znači, u Pazinu Pazinka Pazin Jadran, u Puli Uljanik protiv Ližnjana, u Rovinju Rovinj Banjole i u Labinu Rudar protiv Štinjana. Sad smo u bubanj bacamo, to jest u našu čašu veliku, bacamo vadili vazu, bacamo brojeve od 1 do 4, gdje ćemo izvlačiti polufinale. Prema tome, parovi će biti sljedeći, oni koji prvi izvučemo je domaćin polufinala, drugi je gost. Pobjednik 1. Pobjednik para 1, igra s pobjednikom para 3. Pobjednik 4. Znači, pobjednik utakmice Rudar Štinjan, domaćin je pobjedniku utakmice Uljanik Ližnjan. Evo, da još jedan put ponovimo, znači, sve skupa izvukli smo, znači, danas parove četvrtfinala Kupa Istre. U četvrtfinalu još jedan put od 25.4. ili 26. u Pazinu Pazinka Pazin Jadran Poreč, Uljanik Pula Ližnjan, u Rovinju Rovinj Banjole i u Labinu Ruda Štinjan. Parovi polufinala Kupa, 9.5. se igra utakmica polufinala Kupa s početkom 18 sati. Pobjednik utakmice Pazinka Pazin Jadran protiv pobjednika utakmice Rovinj Banjole i drugi polufinalni par, pobjednik utakmice Rudar Štinjan protiv pobjednika utakmice Uljanik Ližnjan. Zahvaljujemo
na pažnji i želimo svima puno uspjeha u četvrtfinalu, nakon toga u polufinalu i finalu koje bi se tradicionalno od kraja mjeseca trebalo odigrati na stadionu Aldo Drozina u Puli.